nejakých dostignuća u Požegi. Ma može, nek pozi! Evo prilikom dočeka naših prvih gostiju koji će se povesti danas iz Požege izravno za Split. Pozvala bih na početku idejnog začetnika cijeloga projekta i jednog od razloga našeg današnjeg okupljanja, gospodina Ivana Stojakovića, tajnika udruge Željeznički zaljubljenici Slavonije, da nam se obrati i da pozdravi uvaženi skup. Dobar dan, ja vas sve lijepo pozdravljam. Evo, ako ima malo tremu i glas mi drhti, ali evo, pozdravljam vas sve u ime cijeloga tima udruge Željeznički zaljubljenici Slavonije, u ime našeg predsjednika udruge, gospodina Gorana Šojata i potpredsjednice gospođe Biserke Anić. Ja neću puno dužiti, ja ću samo reći, ja mislim da naša djela u zadnjih mjeseci pol dana što se tiče radova govore više nego i jedna riječ što ja mogu danas reći. A sve ono što je bilo ovih proteklih godina borbe da se ovaj vlak sačuva, ja mislim da smo svi već dobro upoznati s tim. Nažalost, moram reći da mi ovaj vlak nismo mogli oživjeti, ali dušu sam oživio dajući mu dio svoje. Hvala vam lijepo.